U životu svakog od nas zbiva se mnogo događaja. Mnogi od njih povezuju naše živote s životima drugih ljudi. Te događaje u većoj ili manjoj mjeri pamtimo i često ih prenosimo drugim ljudima. Stariji ljudi zatim prepričavaju te događaje mlađim naraštajima, a ovi opet sljedećim. Tako se prenose znanja i iskustva. Tako nastaje obiteljska povijest ili povijest obitelji. Više takvih obiteljskih povijesti uklapa se u povijest roda, a povijest rodova, ako ćemo jezikom Jureja Križanića, u povijesti ljudstava, a više povijesti ljudstava u povijest naroda. Sve takve narodne povijesti zajedno čine povijest ljudskog roda. I upravo istraživanjem, proučavanjem i objašnjavanjem tih događaja bavi se grana znanosti koja se zove povijest. Drugim riječima, grana znanosti koja se bavi istraživanjem, proučavanjem i objašnjavanjem tih događaja, to jest proučavanjem prošlosti ljudskog roda od njegovog postanka pa sve do danas, zove se povijest. Moglo bi se reći da je povijest u najširem značenju nekakav spremnik sveopćih znanja i iskustava koje je tijekom svog postojanja stekao ljudski rod. Ta znanja i iskustva mogu biti vrlo korisna za buduće ljudske naraštaje. Ona bi nam nekako trebala pomoći u izbjegavanju grešaka iz prošlosti i u tome da što brže dođemo do novih znanja, do novih rješenja i do novih spoznaja. Povijest zanima mnoge ljude i mnogi se njome doista počinju baviti, bilo da odaberu zanimanje povjesničara, bilo da se bave njome kao ljubitelji, ili im je to tek zanimljiva razonoda. Neki se njome bave razumom, a drugi bez razuma, kako im se svidi. Nažalost, upravo tog nerazumnog temeljenog više na osjećajima i željama nego na razumu i istini među nama Slavenima, pogotovo među onima slabije obrazovanima, ima vrlo mnogo, ali nije nužno da je to ograničeno samo na one slabije obrazovane. Primijetio sam čak da je sklonost vjerovati u takve lažne velepovijesti to veća čim je lošije gospodarsko stanje u državi. Ne znam postoji li ikakva veza, tako mi se jednostavno čini, imam takav dojam. Tako, svako malo slušamo da je neki samoprozvani povjesničar utvrdio da smo upravo mi najstariji i najuspješniji narod na svijetu, ali nekakve skupine ljudi nam namjerno mažu oči i tako nam ne daju saznati istinu, to jest ono što upravo ti nadri znanstvenici sami smatraju istinom. Da bismo izbjegli takve pogreške, moramo poznavati i načine na koje možemo dolaziti do znanja iz prošlosti, te načine kako tim znanjima pristupati, kako ih razumijevati, tumačiti i na kraju krajeva kako ih koristiti. Naravno, i ti načini nisu tek izmišljeni, nego su ishod dosadašnjeg razvoja povijesne znanosti i promišljanja mnogih naraštaja ljudi o povijesti. Jedno od važnijih pitanja, ako ne i najvažnije, koje si istraživač povijesti mora postaviti prije svakog drugog rada, jest kako dolazimo do znanja o prošlim događajima, to jest kako dolazimo do povijesnih znanja. Pokušat ću to objasniti. Saznanje o događajima iz prošlosti dobivamo samo posredno, preko povijesnih izvora i preko naših osjetila. Zbog toga su sva naša znanja o prošlosti nužno ograničena. U prvom redu ovise o brojnosti i kakvoći povijesnih izvora. I ovdje se otvara novo pitanje. Što su to povijesni izvori? Pa eto, među njih ubrajamo usmenu predaju koja je najneuhvatljivija i najnepostojanija vrsta izvora. To znači da se može brzo promijeniti i lako izgubiti. Zacijelo ste mnogi slušali priče od svojih djedova, baka, možda od drugih ljudi, suseljana, sugrađana i mogli ste čuti razne inačice o jednom te istom događaju. Možda se najbolje tu sjetiti zapravo igre gluhog dalekozova, odnosno gluhog telefona. Ono kada je na početku reda jedan morao izmisliti neku riječ, šapnuti je na uho drugome i tako sve do kraja dok se ne dođe do posljednjega i često bi ono što je bilo rečeno na kraju zvučalo potpuno drugačije od onog što je bilo rečeno na početku. Zatim postoje predmetni, odnosno materijalni izvori. To su svakakvi uporabni predmeti, primjerice lončarija, oružje i oruđe, svakakvi ljudski, životinjski ostaci i tako dalje. Zapravo sve ono što je djelo ljudskih ruku, a i više od toga. Onda imamo pisane izvore. Oni povjesničaru zapravo donose najviše izravnih podataka o prošlosti. To su razni zapisi, povelje, pisma, bilješke, knjige, spisavi i tako dalje. Ukratko, sve što je čovjek
ikada zapisao i što nam je postalo dostupno. Zatim imamo još slikovne i zvučne izvore. Time se misli na svakakve crteže, slike, zemljovide, svjetlopise, oslike, snimke, razne zvučne zapise i sl. E sad, što povjesničar radi s tim izvorima? Tu je upravo uloga povjesničara, odnosno posao povjesničara je te izvore sakupiti, zatim proučiti, provjeriti, protumačiti, objasniti i sastaviti iz njih smislen slijed događaja i njihove međuodnose kako bi se iz toga mogla izvući nekakva znanja, nešto što nam može biti od koristi. Time se zapravo bavi jedna povijesna grana koja se zove povjesništvo ili tuđicom historiografija. Ali rad povjesničara nije lagan i nije tako očigledan kao što se to možda na prvi pogled čini, jer pri svom radu povjesničar može naletjeti na mnogo zamki. Tako recimo, izvori s kojima radi mogu biti oštećeni, manjkavi ili mogu biti čak lažnjaci, to jest izvori koji se lažno predstavljaju kao nešto što nisu. Pa idemo sad pogledati neke od tih zamki. Što se tiče prve vrste izvora, znači usmene predaje, trebamo osvijestiti da je usmena predaja uvijek uvjetovana duševnim razvojem i stanjem onoga koji je prenosi, a često i položajem koji je taj pojedinac zauzima u društvu, a ovisi i o obrazovanju i iskustvu pojedinca. Pripovjedač može stvari svjesno ili nesvjesno, namjerno ili nenamjerno iskrivljavati, uljepšavati podatke koje prenosi, pojedine dijelove može zaboraviti ili zapamtiti drugačije nego što su se doista zbili. Sjećam se kada sam još u Zagrebu izučavao povijest, imali smo neko štivo, ne sjećam se točno, mislim da nekog francuskog povjesničara, gdje smo imali primjer o tome kako su veterani Prvog svjetskog rata na različit način zapamtili istu bitku. To je bilo zanimljivo za vidjeti. Svaki je zapravo imao svoj osobni dojam i svoje osobno sjećanje o tome kako se nešto doista zbilo. Onda o tome mi je supruga više puta pričala, isto se sad ne sjećam točno imena, nije ni to bitno za nas. Uglavnom, na prostorima bivšeg Sovjetskog saveza radilo se više ispitivanja, više raznih intervjua s raznim starijim osobama koje su proživjele Drugi svjetski rat i nakon nekog vremena ustanovilo se da su mnogi od njih zapravo prepričavali jedno te isto, ali nije se znalo zašto prepričavaju jedno te isto. I na kraju se došlo do zaključka da su zapravo svi oni mnogo puta gledali neke od sovjetskih ratnih filmova i jednostavno su ih zapamtili tako kao da je to bilo nešto što su oni sami proživjeli. Da, stvarno je zadivljujuće vidjeti taj način na koji radi ljudski mozak. Pa eto, zato usmene izvore pogotovo ne bismo trebali uzimati zdravo za gotovo. A pisane izvore isto tako ne bismo trebali uzimati zdravo za gotovo. Jer pisci pisanih izvora također su sasvim određeni ljudi sa svojim prednostima i nedostacima, znanjima i neznanjima, iskustvom i neiskustvom, stavovima, životnim okolnostima i drugim. Ni ja tu nisam nikakva iznimka. Ja sam isto samo čovjek. Treće, imamo predmetne izvore. Oni se mogu, na primjer, nalaziti daleko od mjesta proizvodnje i mjesta upotrebe. Pa tako treba znati objasniti kako su se ti predmeti našli na nekom mjestu, koju su ulogu imali i za što su se točno koristili. Pronađeni nalazi mogu također biti lažnjaci, to jest predmeti koji se predstavljaju kao nešto što nisu. Predmetnim ostacima u cjelini bavi se prije svega starinoslovlje, odnosno tuđicom arheologija. Prema nekima to je tek pomoćna povijesna znanost, prema drugima to je sasvim svoje neovisno polje znanosti. I tu dolazimo do slikovnih i zvučnih izvora. Tu su moguća svakakva iskrivljavanja. Danas vjerojatno svi poznajemo Photoshop, a već vidimo što sve može učiniti umjetan um. No, iskrivljavanje svjetlopisa bilo je poznato i prije. Sjetimo se samo brisanja nepoželjnih likova ili stvari na svjetlopisima iz Socijalističkog Sovjetskog saveza. Slike i oslike redovito iskrivljuju i razne modne kuće. Posredničke ili medijske kuće iskrivljuju ili prilagođavaju slike, oslike i zvuk u skladu s pričom koju žele prodati gledateljima, mogućim strankama ili u skladu s osjećajima koje u gledatelju ili slušatelju žele potaknuti. A ono što je još neočekivanije, svojevrsno iskrivljavanje umjetničkih prikaza poznato je čak još i iz vremena imperijalnog Rima, pa i iz ranijih razdoblja. U vrijeme imperijalnog Rima postojao je primjerice običaj koji je kasnije u povjesništvu nazvan damnatio memorije,
a značio je brisanje svih podataka nepoželjnih ljudi s natpisa na kamenima, sa slikovnih prikaza i iz povijesnih spiseva. Sve to treba imati na umu pri obradi povijesne građe. U sve što je danas rečeno, ne treba zaboraviti da smo i mi povjesničari samo ljudi, pa kao i u svakom drugom zanimanju, kakvoća našeg rada ovisi i o tome koliko je povjesničar spreman raditi u skladu sa svojom savješću i pravednošću. Dakako, povjesničara ima svakakvih. Dragi naši, ako vam se sviđaju ovakve teme, bit će nam vrlo drago ako se pretplatite na naš kanal, na Slavenijska djela, na Djela Slavena, a tko želi može nas podržati i novčano preko PayPala, Patreona, Boostija. Sve poveznice ostavit ću dolje u opisu i u pričvršćenom komentaru. Hvala svima još jednom i vidimo se neki drugi put.